puno važno za hrvatsku javnost, moram priznati da sada malo mešam kruške i jabuke, ali to nije problem. Uloga koju je imala na čelu posebnog stručnog povjerenstva, pretpostavljam da je to tijelo na koje se referirate, nema apsolutno nikakve veze sa njenom ulogom kao rektorice Zagrebačkog sveučilišta. Nju ne bira, samo sekundu, rektore u Hrvatskoj, s obzirom na autonomiju Hrvatskog sveučilišta, ne bira vlada. Nju biraju njene kolege u senatu sveučilišta i to je biraju dva puta. Dakle, ovo je nešto što je za sve nas koji je poznamo bilo ogromno iznenađenje, ali ovo je zasnovstvo potpuno ste zatečen. Svaki moj kontakt s njom, sve što smo mi u životu imali zajedno, ja sam neki dan bio na njenim praktički zadnjim danima u Zagrebu, gdje smo otvarali još jedan drugi objekt koji je također izgrađen i što je dobro. A čak smo bili u petak, kad je bilo otočno vijeće, je bio ručak za sve članove otočnog vijeća upravo u ovom restoranu o kojem sad govorimo o ovom konkretnom predmetu koji je napravljen na Zadarskom sveučilištu. Dakle, njen doprinos razvoju Zadarskog sveučilišta, bilo da je riječ o programima, bilo da je riječ o investicijama, infrastrukturu, bio je zaista vidljiv, zavidnog uspjeha, a po meni imam se dojam da sve što smo radili zajedno podržavali te projekte išlo dobro. Ovo su nekakve stvari za koje iz mog kuta gledanja su veliko iznenađenje i na nikakvi način nismo mogli imati uopće informacije ni saznanja, pa ni ministar Andrej koji se već u tom očitovao.